Kako pronaći mir? Kad svijet oko tebe stalno mijenja pravila. Kad sve što si znao jučer, danas više ne vrijedi. Sigurnost ne dolazi iz onoga što kontroliraš, nego iz tvog povjerenja u sebe. Kad naučiš disati duboko i usporiti, kaos izvana gubi snagu. Jer svaki udah vraća te u sadašnji trenutak, a svaki izdah otpušta ono što ti više ne treba. I kad zastaneš, sjeti se zahvaliti, jer zahvalnost je najtiše da životu, čak i kad ne znaš kamo te vodi. Umjesto da tražiš stabilnost izvana, postani ti ta stabilnost. Mir koji ne ovisi o okolnostima, nego o tvojoj prisutnosti. Osjeti kako tvoj dah postaje tvoj dom. Kako te svaka promjena uči povjerenju, a svaka nesigurnost snazi. Kad svijet promijeni pravila, ti samo produbi dah, jer mir ne živi izvana, on živi u tebi. Ako ti je ovo pomoglo, podijeli s nekim tko traži isti osjećaj unutarnjeg mira.